Gdje smo? Meni je bilo dobro. Ajde, svi idemo. Može. Ajmo prvo Mošinska. Cvjetić krši maslina, Marko Ivan Valentina, sve to ima Ljubada, moja prva Lošinjska. Sve to ima Ljubada, moja prva Lošinjska. Branko, Milan i Vica, sve to ima kućata, dom Svetog Martina. Odgovornost, savjest, sloboda, truda puna sjenica, uspješno odrađena svaka radionica. Nas vodič Bumčika ide pjesma vesela, rođendani brojniki, u radosti slavljeni, noću šolja zaštopana, uz našeg Ivicu Štopana, savjest našeg Milana, mrki pogled priseka, odmite se kuhinja, sve to čisti mladešta, u ovih 7 dana, duhovnog nagranja. Gradić more i klica, vruća voda i pjesak, sve to ima odohaj, mali Isusa praviraj. Poželjak me Gospod moj, oblio me hladan znoj, sada kući moram poć, nova grupa mora doć. Sada kući moram poć, nova grupa mora doć. Cvjetić krši maslina, Marko Ivan Valentina, sve to ima Ljubada, moja prva Lošinjska. Sve to ima Ljubada, moja prva Lošinjska. Hoćeš mikrofon? Dobro. Daj mikrofon, Ajde mikrofon, ajde. Ne, bolje ovog
sjajno. ovako. Ja sam Katarina, jedan od sudionica na Lošinju. Uglavnom, sad ću vas naučiti jednu pjesmicu s pokretima. Zove se Slonić. Svi morate sudjelovati. Svi morate pjevati. Prvo ćemo vas naučiti pjesmicu, jednostavna je. I Oliver znaju pa će vam pomoći lagano, može? Ajmo u krug bolje. Ajmo u krug, svi u krug. Ajmo tu krug napravi još. Ajmo Beti, Turček, dođite. Svim u krug samo. Dođite. Ajmo Turček, dođi Simo. Dođi. Ok, vi znate. Jutros rano vidjeh jednog slona kao oblak što se šeće. Jednog slona kao iz salona s repićem i sa surlom. Ok, jednostavno. Čemu sad poanta? Svaki put kad pijamo ovu pjesnicu s početka, jedan dio, jedan pokret ćemo odmumljati. Na primjer, jednog slona kao oblak. I tako dok cijelu pjesnicu ne odmumljamo. Može, spremni? Sad skroz s početka ćemo, može. Znači sve pijamo. 3 i... Jutros rano vidjeh jednog slona kao oblak što se šeće. Jednog slona kao iz salona s repićem i sa surlom. Vidjeh jednog slona kao oblak što se šeće. Jednog slona kao iz salona s repićem i sa surlom. Kao oblak što se šeće. Jednog slona kao iz salona s repićem i sa surlom. Što se šeće. Jednog slona kao iz salona s repićem i sa surlom. Jednog slona kao iz salona s repićem i sa surlom. Kao iz salona s repićem i sa surlom. S repićem i sa surlom. I sa surlom. Hvala, nisi znao. Daj uvod napravi neki kao. Jel može? Nisam upaljena. Evo može samo jedno malo objašnjenje dok se grupa složi. Dakle, ovu pjesmu koju ćemo vam sada otpjevati smislila je grupa u sklopu jednog zadatka koji ćete također i vi raditi, ali neću vam previše pričati nego ćemo mi to vama sada otpjevati, ali isto tako kada skužite kako ide pjesma, očekujemo da vi s nama isto također i pjevate i plešete. Ok?
naše utočište i naš ti. Vjeran je pomoć naše nevolji. Neka nas ne hvata strah i pjeskoba. Nikad se tek su gore i buči voda.